Monika je naizgled obična srednjoškolka, no zanimanje za koje se školuje i nije tako uobičajeno za djevojke. Naime, njezin je odabir automehaničarka. Išla sam u ekonomsku za hoteljera, nisam se vidjela u tom sa strane što je dobro i to sve, ali nije mi išlo. Mislim, nije išlo, ali... Nije te zanimalo? Da. Odluka je pala? Pa auti su me nekako uvijek zanimali. Kad je tata nešto radio, sam škicala. Imam šogora koji je profesionalan u tom. S njim uvijek nešto radi, on me dosta naučio. Osim što je zanima, Monika dobro zna da je njezino buduće zanimanje i na popisu deficitarnih. Mislim da sam dobro izabrala. Vidim se za koju godinu, to je kad završim školu. Posla uvijek ima, hvala Bogu. Svako ima danas auto, dva kvarova uvijek isto. Automehaničari, autoelektričari i automehatroničari stalno su tražena zanimanja, no i zanimanje primjerice vozač motornog vozila. Ovo je zanimanje koje je traženo. Mi bismo mogli dva razna odjela upisati da tržište ih pokupi, međutim zbog organizacijskih razloga nije moguće, ali zato imamo doškolavanje i prekvalifikacije, pa kroz te vidove obrazovanja upotpunjujemo i stvaramo kadrove u tom području za tržište rada. A da posao obuke za vozača motornog vozila dobro rade u Brodsko-industrijskoj školi, pokazali su rezultati ovogodišnjeg međužupanijskog natjecanja učenika srednjih škola. Njihov učenik David Dubinko osvojio je drugo mjesto i tako ostvario pravo sudjelovanja na državnom natjecanju WorldSkills Croatia u svibnju. Cijelo djetinjstvo, ja stalno sam za volanom i onda to me zanimalo i zbog toga sam je upisao. Interesi su različiti, pa tako i odabir budućih zanimanja. Ovi učenici odlučili su svoju budućnost graditi upravo u onim industrijskim. Kako bi ga opisao nekome ko sad možda razmišlja o tom zanimanju, što sve treba znati, koje vještine? Pa ja ga preporučujem, vrlo rado da ide za ovo zanimanje. Dosta je plaćen posao i zanimljiv za raditi. Upisao sam to zato što od malena sam volio auti i motore i kad sam došao u poziciju da upišem ono što volim, što da ne. Pošto je moj otac isto to zanimanje i to me privuklo dosta i od malena sam to htio raditi, pa sam ja to upisao. Malo sam istraživao i shvatio sam da je to dosta dobar posao. Je teško, zahtjevno, prljavo, ali ako se naučimo, stvarno je jako plaćeno. Dobro plaćeno zanimanje koje ustoji stalno na vrhu popisa deficitarnih, to je idealan odabir za one koji ne planiraju studirati, a žele što prije na tržište rada. To je velika prednost na današnje vrijeme. Jedno vrijeme to ipak nije bio trend upisivanja u ta obrtnička zanimanja, a unazad 2-3 godine evo vraća se znači nekakav entuzijazam. Ovo je i prilika da pozovem sve naše učenike, njihove roditelje na sajam, dakle ne samo obrtničkih nego srednjoškolskih obrazovnih programa koje će biti početkom 5. mjeseca organizirane ovdje u Slavonskom Brodu i gdje će doista biti i predstavnici gospodarstva, dakle oni zainteresirani gospodarski subjekti koji žele na neki način i stipendirati i pratiti i sutra uposliti naše učenike. Jer sustav trenutno nudi mogućnost stipendiranja učenika u obrtničkim zanimanjima, što je dobra vijest i za poslodavce i za učenike i njihove roditelje. U konačnici, zahvaljujući mjerama aktivne politike zapošljavanja koje nudi Hrvatski zavod za zapošljavanje, učenici koji završe obrtnička i industrijska zanimanja i polože majstorski ispit mogu koristiti i nikad izdašnije potpore za samozapošljavanje, koje su trenutno i do 110.000 kuna. Što je današnjim mladim ljudima velika prednost da dobiješ poticaj za samozapošljavanje, gdje ćeš kupiti svoju sredstvo rada, gdje ćeš platiti za cijelu godinu svoje obveze. Znači da ćeš za tu godinu dana zapravo sebi onako nekakav put uspjeha probati pronaći. A za sve one koji neće, barem za početak, samostalno na tržište rada, trebalo bi osigurati radna mjesta, no ne tek bilo kakva, već radna mjesta s primjerenim uvjetima rada i plaćama koje neće natjerati mlade da posao i budućnost potraže izvan Hrvatske. Tu na potezu nije ni država, ni županije, nego isključivo poslodavci.